Dobrodošli na jedan, evo, ugodan događaj. Prije svega, čini mi se, osvajanje najviših rezultata koji se u kuglačkom sportu mogu dogoditi, a to je da u jednoj sezoni jedan klub ostvari svjetski kup i ligu prvaka, ko što niko u svijetu to nije napravio. Dečki, bravo, čestitke, prije svega vama, ali i onima koji su vas vodili, jer očito i tih treba da bi smjer bio dobar, da bi onda iza toga rezultati bili takvi, ali ponos je to i grada Zaprešića, Zagrebačke županije, a čini se i Republike Hrvatske u cjelini. To nije došlo samo po sebi i to se nije moglo dogoditi da, evo, vaš trud, vaš rad, vaša odricanja i od slobodnog vremena i na sve druge načine su bila velika da bi se ovo dogodilo. Ja se nadam da ovakvih rezultata od vas, evo, što bi sad rekao, očekujemo još. A to znači da je opet vaš pristup obaveze bit će jednako takve ili još veće, jer kad se jedno dogodi, sad imate još više protivnika. Sad će biti i oni drugi koji će sigurno grist da i neko drugi zasjedne na ovaj tron. Ja se nadam da to vi nećete dozvoliti. Prije svega, evo, još jednom čestitke na rezultatima koje ste postigli. Ponos ste u športskom smislu sigurno Zagrebačke županije. Evo, i u tom smislu prije svega smo vam pripremili jednu zahvalnicu koja bi bila, evo, sjećanje i na ovaj dan, ali i inače od strane Zagrebačke županije. Ja se nadam da pored svih onih pehara i svih drugih ulja koje ste dobili, da bit će vjerojatno mjesta i za ovu zahvalnicu. Evo, ja ću onda to vama predati. Još jednom čestitam vama, onim svim dečkima koji su ostvarili ovaj rezultat. Ali reći ću i to da je Zagrebačka županija osigurala jedan poklon bon 10.000 kuna koji ja znam da ćete vi znati to dobro rasporediti. Pa evo, ime županije i taj dio. A evo, još za kraj, čestitke. Siguran sam da ćete i dalje biti jednako dobri i da ćete i dalje biti ponos i grada i županije na cjelini. Hvala vam. Pa evo, na početku da se zahvalim županu, da se zahvalim udruzi Zagrebačke županije, udruzi gradova i sportskih zajednica Zagrebačke županije, da se zahvalim svim našim igračima ovako javno na ovim rezultatima koje smo mi ove godine napravili i sigurno da moramo istaknuti i pomoć i zajednice i županije u cijelosti, pa i našeg grada Zaprešića, koji su sigurno dali veliki doprinos da se sve ovo ostvari. Isto tako, da nemamo ovako dobru momčad, ovako dobre igrače, prije svega dobre ljude, jer pravi sportaši mogu biti samo iskreni i dobri ljudi. Znači, da to sve nije u jednoj sinergiji, teško bi se ovi rezultati postigli. Vi ste dobro rekli da smo osvojili i svjetski kup i Final Four, znači ono što se moglo osvojiti na međunarodnom polju, ali isto tako moram naglasiti da smo isto tako osvojili i državno prvenstvo, znači novi smo prvaci Hrvatske. I možda još jedan podatak, da u godinu dana, evo, na svim tim i evropskim i svjetskim i domaćim utakmicama nismo izgubili ni jednu utakmicu, što mislim da je vrlo teško za ponoviti u bilo kojem sportu, pa tako i u kuglanju. Evo, nastavljamo sa takvim poslom dalje i još jedanput puno hvala na svemu što ste vi kao županija i vi osobno kao župan dali za razvoj ovog sporta u našoj županiji i u gradu Zaprešiću. Pa evo, i mi smo, da ne dođemo praznih ruku, kod domaćina nešto i za vas pripremili. Dobro, mi ne možemo ovakve kovertice, ali nešto smo čista za sjećanje na današnji dan. Evo jednu malu zahvalnicu.
zahvalnicu za vas. Ja se stalno malo maknem. Jako nam je velika želja da na tu našu Kuglanu dolazi jako, jako puno male djece i to se sada pokazuje da ovom našom organizacijom i samim sportskim objektom koji je sada stvarno pravi, kvalitetni sportski objekt, mi sve više i više imamo problema sa tim da će nam i te veliki broj staza biti problematične jer sve više i više djece dolazi k nama i to je, ajmo reći, nekakav plan za idućih 10 godina da napravimo nekakve nove svjetske prvake. Ovi dečki će to sigurno idućih 10 godina održavati, ali sada i nekakvi budući ciljevi su popularizacija kuglanja, marketinške aktivnosti vezano za medije, jer evo mi sada vidimo i priznajemo da samim ovim live prijenosom koji smo imali, dakle cijelo naše prvenstvo je išlo uživo na sportskoj televiziji i na televiziji Zapad, to donosi veliku popularnost kuglanju, što svakako svima nama mora biti jedan od ciljeva. Imali smo priliku u Zaprešiću ugostiti glavne aktere svjetskog kuglanja. Dakle, predsjednik Svjetskog kuglačkog saveza je bio kod nas i pohvalio je naš rad i to je nešto što se mora početi događati na svim razinama u Europi gdje se kugla, no sad se već polako približavaju i ti savezi koji kuglaju van Europe, tako da sigurno je popularizacija kuglanja nešto što može dovesti do toga da kuglanje u nekakvoj bližoj budućnosti postane i olimpijski sport. Mi ćemo sigurno na tome raditi. Mi smo jako voljni i željni da još jako, jako dugo dolazimo kod župana na ovakve domjenke. U ime svih igrača ja se zahvaljujem i na poklonima, ali prvenstveno na prijemu, jer mi smo tu doma i mi hoćemo da i vi znate da smo mi tu doma i da kad god je potreba da se pokažu kvalitetni sportski rezultati, mi sigurno to možemo napraviti. Evo, hvala u ime igrača. Hrvatsko je, jel, kad spomenete kuglanje, ono svi vele Zaprešić. Sve toga ne bi bilo, evo, župane, da nije Zagrebačke županije, da nije vas. Nadam se da mi našu kvalitetu i naše programe koje vi podržavate i svake godine razumijete i povećavate sredstva za sport opravdavamo i nadam se da ćemo i sljedeće godine doći sa još boljim rezultatima, sa novim svjetskim prvacima, jer evo, prošli biti jedan smo imali Ines, danas imamo kuglače i mislim da je to ponos Zagrebačke županije. Nalazimo se danas na plemenitom taekwondo turniru Zaprešić, koji je već postao tradicija. Tradicionalno je tu između 400 i 500 natjecatelja, ove godine je to 475. Turnir koji je već pronio glas ne samo Zaprešića i Zagrebačke županije, nego i Hrvatske diljem Europe, a i podigao razinu taekwondoa na jednu zavidnu razinu, tako da je taekwondo od relativno nepoznatog sporta u Hrvatskoj postao po kategorizaciji HOO-a jedan od prvih sportova u Republici Hrvatskoj. Pa što se tiče same kvalitete natjecanja, ono što sam i rekao, iz godine u godinu ona raste i mislim da će današnje borbe pokazati da je taekwondo ovaj turnir jedan od turnira na koji dolaze najbolji borci i tako da i sama kvaliteta natjecanja je na jednoj zavidnoj razini. Dobar dan, lijepi pozdrav, ja sam Viktor Romančuk, doktor veterinarske medicine i tajnik u taekwondo klubu Zaprešić. Uz to što sam tajnik u taekwondo klubu Zaprešić, imam čast biti članom upravnog odbora Hrvatskog taekwondo saveza i zadužen sam za natjecanja u formama, dakle koordinator za natjecanje u formama i to je ono što ja pokušavam raditi i radim u Hrvatskom taekwondovu. Ovdje smo trenutno na 13. plemenitom taekwondo turniru Zaprešića. Plemeniti iz više razloga, dakle prošle godine smo uspjeli napraviti humanitarnu akciju koju ove godine nemamo. To je jedan od razloga zašto smo plemeniti i drugi razlog je zato što mi u Zaprešiću smo izuzetno ponosni na našeg sugrađanina, bivšega, a to je ban Josip Pjelačić i njegova plemenitaška tradicija, tako da, eto, to je razlog i da se zovemo drugačije nego svi ostali. Znači, plemeniti, taekwondo turnir grada Zaprešića.
Ovdje danas udjeluje 475 natjecatelja iz 60 klubova iz Slovačke, Mađarske, Slovenije, Bosne i Hercegovine i naravno Hrvatske domaćina. Uz to što imamo i naš turnir, mi smo i kriterijski turnir za juniorski izbor juniorske reprezentacije za prvenstvo Europe koja će se ove godine održati u 10. mjesecu u Španjolskoj. Evo, prije par dana, dakle u petak smo se vratili iz Turske, iz Antalije, prekrasnog dijela naše prijateljske zemlje Turske, gdje se održalo 14. po redu prvenstvo Europe u formama. Hrvatska nastupila sa 15 natjecatelja, dva trenera, fizioterapeut i sudac, tako da je jako lijepi broj za nas malu Hrvatsku. Mi smo bili jako ponosni i ono što je bitno, mi smo se sa zadnjih 4 prvenstva Europe, dakle u 8 godina, vratili sa medaljom. Ovaj puta smo se vratili sa 2 medalje i to je prvi puta. Imamo europsku prvakinju u juniorskom uzrastu, to je Hana Vlašić, koja je do tada bila kadetska prvakinja, također zlatna. I ona je to nastavila iz kadetskog u juniorski uzrast u istoj boji, uz to da nam je naš Ivan Kajić, senior do 40 godina, dakle u formama dijelimo na muško-žensko i imamo po godinama, kadeti 12 do 14, od 14 do 18 su nam juniori, preko 18 do 30 su seniori, prvi, seniori do 40 godina, seniori do 50 godina. I onda imamo veterane do 60, do 65 i preko 65 godina. Tako da Ivan Kajić osvojio brončanu medalju u seniorima do 40 godina. I moram reći da on, svi mi, smo neizmjerno sretni i ponosni. I danas smo imali na našem plemenitom taekwondo turniru čast i predstaviti sve naše reprezentativce, udjeliti našim medaljašima cvijeće i veliki pljesak, da ih predstavimo i taekwondo publici, jer borci u borbama i u formama nisu uvijek zajedno, pa smo iskoristili taj moment i uspješno smo ih predstavili, podružili se s njima. Ovdje bila je većina članova upravnog odbora, tako da smo iskoristili to za jako lijepo druženje. Ja sam Jan Flegar, imam 12 godina, treniram u taekwondo klubu Bistra. Ovaj turnir je dobar, pobjedio sam prvu borbu, zadnje dvije još čekam. Prije par tjedna bio sam u Grčkoj, tamo sam osvojio zlatnu medalju i kvalificirao sam se na europsko prvenstvo u Rigi. Županija me prati vrlo često i pomažu sa financijama. U planu imam osvojiti medalju na europskom prvenstvu. Bavim se taekwondom jedno 30 godina otprilike. Ovaj turnir je izuzetno dobar, pogotovo za juniore, jer je izborni turnir za juniorsku reprezentaciju. Znači, ovdje je krema hrvatskog taekwondoa što se tiče juniora i mislim da organizatori mogu biti zadovoljni sa brojem sudionika. Pa ovako, u taekwondo klubu Osijek radimo svaki dan, radimo u tri grupe zato što imamo dvoranicu koja je neki stotinjak kvadrata i moramo, jednostavno prostor nam ne dozvoljava da treniramo u jednom terminu. To obavljaju tri trenera i znači podijeljeni su u mlađu dobnu skupinu, neku srednju dobnu skupinu i od 8 do 10 imaju natjecatelji treninga. Što se tiče rezultata, idemo po cijeloj Europi, znači na ove G turnire sa seniorskom ekipom, pojačano sa par juniora ili kadeta. I evo, pojavljujemo se na svim domaćim turnirima na kojima nam financijska situacija dozvoljava. Dobar dan, ja sam Ali Novandust, trener iz kluba Jastreb. Danas je kriterijski turnir za juniorske, imamo 9 ljudi i za nas bio je dobro turnir i pobijedili smo nekoliko borbe, da idemo dalje za pola finala, finala da dobijemo neki medalja. Ja sam Eva Poklecki, treniram 4 godine, u klubu sam Zaprešić, plavi sam pojas, 4. razred i očekujem da ćemo osvojiti trofej na turniru. Natjecala sam se u Vukovaru, Sinju,
Zaprešiću isto, Zagrebu. Ja sam Vito Zinić i treniram jednu godinu i ono je prvo natjecanje u Zaprešiću. Osjetam se da ću pobijediti oba dvije runde. Ja sam Dora Bračun i dolazim iz kluba Taekwondo klub Dugo Selo. Pa natjecala sam se na Zaprešiću, današnji turnir, na Jastrebu, na Bistri i ima još puno turnira. Osvajala sam zlata, najčešće zlata i srebra, ali bronci imam samo dvije. Danas sam se natjecala u kategoriji -33, -30 i pobjedila sam. Dočekali smo sportašice i sportaše koje su nas predstavljali na svjetskim ljetnim igrama specijalne olimpijade u Abu Dhabiju, a doma su donijeli vrijedne medalje. Specijalna olimpijada je sportska udruga koja se bavi promicanjem sporta s osobama s intelektualnim teškoćama. Mi smo jedina udruga u Hrvatskoj koja to provodi. I članice smo Hrvatskog olimpijskog odbora. Plasirali smo se naravno na olimpijske igre ljetne u Abu Dhabi kao članica Special Olympics International i naša delegacija brojila 20 članova. Međutim, same medalje nisu poanta ovog natjecanja. Poanta tog natjecanja je da ti ljudi budu uključeni u sva zbivanja. Tamo je bilo preko 7000 sportaša iz cijelog svijeta. To je apsolutno ekvivalent redovnim olimpijskim igrama koje se održavaju svake 4 godine. I ove se održavaju svake 4 godine. Za 2 godine imamo zimske olimpijske igre. 190 zemalja. 20.000 učesnika. To je bio jedan mega spektakl. Pa gledajte, kao što znate, za svaki vrhunski rezultat je potreban veliki trud i veliko zalaganje. Osobe sa intelektualnim oštećenjem su pokazale u puno primjera, znači svakodnevno nam pokazuju da njihov trud i njihovo zalaganje je svakako isplativo. Sama ova specijalna olimpijada nam to jednim lijepim primjerom predstavlja, znači sama ta organizacija gdje oni mogu pokazati koliko vrijede i koliko mogu. Što se tiče samog trenerskog, slično vam je kao i sa profesionalnim sportašima. Znači radi se, trenira se, priprema se za to, jer naravno ide se na svjetsku olimpijadu. Imali smo 12 natjecatelja, 12 natjecatelja nas je predstavljalo i osvojili smo 12 medalja. Znači rekli bismo savršen uspjeh. Od toga bilo je neki su koji su se natjecali samo pojedinačno, a neki koji su u parovima, pa je taj. Znači, ali većinom smo osobno, kao ja kao trener sam zadovoljan sa svojom ekipom, a svi ostali treneri koji smo bili, zadovoljili smo sa rezultatima koje smo postigli kao ovako mala zemlja između 157 zemalja koje je nastupalo na samoj olimpijadi. Kao i na svakim olimpijskim igrama, pali se i čuva olimpijski plamen u organizaciji policijskih snaga cijeloga svijeta. Među njima je bila i hrvatska predstavnica. Pa moja uloga kao hrvatske predstavnice bila je biti dio najveće humanitarne organizacije u kojoj su povezane organizacije policija iz više od 40 zemalja cijeloga svijeta. Tijekom ta dva tjedna u oči igara više od 100 policajaca zajedno sa sportašima specijalne olimpijade pronosilo je simboličnim trčanjem kroz svih 7 Arapskih Emirata olimpijski plan. Na taj način širilo svijest među građanima o potrebi uključivanja osoba s intelektualnim teškoćama u zajednicu. Kakvi god izazovi bili postavljeni pred hrvatski tim, očito uvijek visoko kotiramo. Dakako smo ponosni i na novih 12 olimpijskih medalja. Dolazi iz Splita. Bavim se sa trčanjem i presretna sam što sam sudjelovala u ove olimpijske igre i toliko sam sretna i oduševljena sa svoje ekipice što sam s njima bila i družila se i žela bi opet se baviti tako sportom, trčanje i to je to.
konkurencija je bila ni 200 metara, sam bila presretna i onda sam dobila zlatnu medalju, tako da sam bila jako, jako, veliko mi srce kucalo u sreće. Tako da sam ponosna na svoga trenera i nema šta više. Zovem se Zlatko Drkelić, dolazim iz Vukovara. Bio sam na tim olimpijskim igrama u bowlingu. Osvojio sam drugo mjesto pojedinačno u ekipama. Pa zadovoljan sam sa medaljama, zadovoljan sam sa takmičanjem, bilo mi je lijepo. I igrao sam i pobjedio sam i to je to, ja sam zadovoljan. Došli na 10. Bistra Open, koji je ujedno kriterijski turnir za kadete za evropsko prvenstvo koje će se održati u Rigi u Latviji. Na našem natjecanju odazvalo se 400 natjecatelja iz 56 klubova. Dobar dan, lijepo zdravo iz hrvatskog tekmovanja. Ime mi je Luka Režek. Sem trener slovenske kadetske reprezentance. Današnjega dne smo se odeležili Bistra Open, mednarodnega tekmovanja, na katerem bomo testirali naše tekmovalce za prihajajoče mednarodna tekmovanja G klase in pa svetovno in evropsko prvenstvo. Zelo smo zadovoljni z organizacijo na hrvaških tekmah, radi se jih udeležimo vsako letno. Kar se tiče slovenskega tekmovanja smo pa v napredku, veliko mladega potencijala in pa seveda želimo si le najboljše za naše tekmovalce. Pa na ovom današnjem turniru koji je kriterijski turnir za kadetsku dobnu skupinu, Tekvondo klub Čigran sudjeluje sa 4 natjecatelja. Svi natjecatelji su ulaz do kadetskog godište, tako da ne očekujemo prevelike rezultate. Ali svima će ovo biti jedno veliko i dobro iskustvo da bi nastavili dalje raditi, te u kasnim godinama plasirali su reprezentaciju ili neki veliki turnir. A unutar Tekvondo kluba Čigra, kojim se odvijaju znači regularni Tekvondo program natjecateljski, funkcioniraju još nekoliko programa. Jedan od njih je Čigran Leg, gdje radimo sa djecom sa posebnim potrebama, najčešće sa djecom koji imaju Down sindrom. Te na krilima Čigre drugi projekt gdje radimo sa odraslim osobama s posebnim potrebama iz kojih smo polučili jedne dobre rezultate, to je da imamo evropsku i svjetsku prvakinju u para tekvondou, te momka koji osvoji treće mjesto na svjetskom prvenstvu. Mi djelujemo u Kninu već 21 godinu, rezultata imamo dosta, imamo oko 7 evropskih i 2 svjetske medalje. Ovu godinu već smo se kvalificirali na 3 važna prvenstva, imamo seniora koji će nastupiti na svjetskom seniorskom, dvoje juniora koji će nastupiti na evropskom juniorskom i jednu kadetkinju koja je već se kvalificirala na evropsko kadetsko. Rezultati su tu, ovaj turnir je kriterijski, gdje su došli svi klubovi, najbolji klubovi iz Hrvatske da pokušaju, znači te kadete, da se izbore za plasman u Latviju na evropsko kadetsko prvenstvo. Pa tekvondo iz godine u godinu sve više ljudi trenira, imamo mnogo federacija, evo na primjer, čisti primjer u Manchesteru, to svjetsko u nekim kategorijama ima po 83 natjecatelja, znači tu vam treba minimum 5 do 6 kola da osvojite zlato. Onda su se poboljšalo po Grand Prix, Grand Slam turnirima gdje se dobivaju novčane nagrade. Na tom Grand Slamu turniru prvo mjesto je $70,000, znači ta ekspanzija tekvondoa raste iz godine u godinu i sve smo, imamo i paraolimpijski tekvondo, znači ulaže se i sve je bolja i bolja situacija. Klub već postoji 10. godinu, imamo velike rezultata, ne znam šta sad nabrajati ovoga, imamo evropsko srebro, svjetsku broncu, juniorsku, danas su tu kadeti na raspored, imamo kriterijski turnir za evropsko prvenstvo koje će biti u 10. mjesecu u Latviji. Ovoga, mi smo došli sa 7 naših članova, probat ćemo napraviti najbolji rezultat što možemo,
Inače, mi smo već kvalificirali dvije cure na to europsko prvenstvo preko turnira koji su bili u Europi. Jedan je bio u Njemačkoj, u Zindelfingenu. Sara Bjančić tamo bila prva i kvalificirali smo se na europsko prvenstvo. Dok smo u Grčkoj na sedmom klubskom europskom prvenstvu imali Saru Anđelić koja je bila druga i tako se isto kvalificirala na europsko prvenstvo. Gdje imamo dvije predstavnice. Tu tražimo još jednu vizu, još jedno mjesto za ulazak na europsko prvenstvo. Zovem se Petra da Sevis i treniram u Omedi i dobio sam medalju. Imam 4 godine, treniram puno taekwondo. Zovem se Neo i treniram taekwondo. Zovem se Lana Jurišić, imam 10 godina i treniram u klubu Panteri, Klinča sela. Zovem se Neo Jurišić, ima 5 godina. Isto trenira u Panteri Klinča sela. Dobar dan svima, ja sam Jelena Vukas iz taekwondo kluba Orion koji djeluje u Sesvetama, imamo 100 članova. Djelujemo u dvorani u Sesvetskoj selnici i u osnovnoj školi Sesvete. Danas smo došli sa 15 članova natjecatelja sa mlađim kadetima i starijim kadetima. Za starije kadete ovo je kriterijski turnir i očekujemo da ćemo se kvalificirati na europsko prvenstvo. Povodom najvećeg kršćanskog blagdana Uskrsa svim žiteljima Zagrebačke županije upućuje iskrene čestitke sa željom da dan koji su pred nama provedu u miru, a radost Uskrsa podijele sa svojim najbližnjima. Neka je svima sretan i blagoslovljen Uskrs.